i Zeću. I Adnane Mostiće. Adnan Mostić je za svoju Zekonju. Dobro je kad Ubesara se neće Mosti. Da će on hrvati. Evo majk se neće Mosti. Trebao sa levom možda. Trebao sa levom, prva s prvakom vode. Gdje si njega našao u gusti? Svi veći umet, pula, mali, svi umicam na četvrti.